Na lokalnim izborima 6. listopada 2024. godine glasovaće se tako što upisujete znak X u kvadratić za odabir. Na glasačkom listiću za izbor načelnika i gradonačelnika u Bosni i Hercegovini. Vaš glasački listić bit će važeći ako označite kvadratić ispred imena samo jednog kandidata. Na glasačkom listiću za vijećnika u općinskom vijeću, odnosno odbornika u skupštini općine. Vijećnika u gradskim vijećima, odnosno odbornika u skupštinama gradova. Poslanika u skupštini Brčko-distrikta Bosne i Hercegovine. Vaš glasački listić bit će važeći ako označite kvadratić pored naziva samo jedne političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata ili imena jednog neovisnog kandidata. Označite kvadratić pored imena jednog ili najviše tri kandidata unutar liste samo jedne odabrane političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata. Označite kvadratić pored naziva samo jedne političke stranke ili koalicije ili jedne liste neovisnih kandidata i označite jednog ili najviše tri kandidata unutar te odabrane političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata. U izbornim jedinicama u kojima se biraju i pripadnici nacionalnih manjina imate mogućnost glasovati za pripadnika nacionalne manjine, tako što ćete označiti samo jedno ime na posebnoj listi kandidata pripadnika nacionalnih manjina. Ukoliko ste se odlučili da glasujete za pripadnika nacionalnih manjina, ne možete glasovati ujedno i za političku stranku ili koaliciju ili listu neovisnih kandidata ili neovisnog kandidata, jer ukoliko biste glasovali za obje opcije, vaš listić bio bi nevažeći.